Svi su bolesni, svi imaju nekakve tegobe, nekakve simptome. Da li ste se ikad zapitali koji je glavni uzrok toga svega? Da li ste ikada promijenili prehranu? Da li ste ikada radili tjelovježbu ili nešto što bi pomoglo vašem organizmu da zdravi, iscijeli? Jer, ko što vidim, uvijek nam je najlakše žaliti se, uvijek nam je najlakše uzeti prepisane terapije ili lijekove od koje kakvih doktora i ne znam čega ne, umjesto da slušamo svoje tijelo i jednostavno da mu pomognemo na prirodan način ko što je namijenjeno.